Osmu godinu za redom udruga Sveti Antun iz Batrine u suradnji s lovačkom udrugom Kuna, nogometnim klubom Batrina, Kudom Šokadija i ribolovnom udrugom Štuka iz Nove Kapele organizirala je manifestaciju Gastro večeri. Riječ je o trodnevnoj gastro priči koja je postala prepoznatljiva na turističkoj karti županije. Htjeli smo prvenstveno iskoristiti prekrasan ambijent našega parka i htjeli smo napraviti manifestaciju na kojoj će moći doći i djeca sa bakama, djedovima, mamama, tatama, tetama. Manifestaciju koja će biti prigoda da se na te dane nađu ljudi koji su otišli iz Batrine. A naravno, obzirom da manifestacija daleko izlazi iz okvira samoga mjesta Batrine, pa čak i općine Nova Kapela, ljudi iz okruženja da se dođu ovdje podružiti u ugodnom ambijentu. Kako bi svi posjetitelji imali ugodan boravak u Batrini, organizatori su osigurali veliki šator te prostrano parkiralište, a za najmlađe zabavni park sa brojnim i zanimljivim sadržajima. Svoje proizvode posjetiteljima su ponudili i lokalni proizvođači. Imamo pčele i odnedavno, od prije 3-4 godine, jaroniju i evo. Što ste evo danas sve ovdje donijeli? Pa donijeli smo matični sok aronije, čaj od aronije, med. Kruh je čisti, bez glutena, zasad smo sam pekli obični bijeli, inače ima i raženi i kukuruzni kruh prodajemo. Evo, što kažu posjetitelji? Pa da je odličan, sinoć smo prodali sve. Udruge su se pobrinule za veliki izbor gastrodelicija, pa je tako u ponudi bio šaran u rašljama, fiš, paprikaš, lovački čobanac, jela sa roštilja, som, janjetina i prasetina stražnja, a sve uz bogatu ponudu šanka i vrhunsku uslugu članova udruga. 8 godina već pečem za gastro večer i radim na Veliki petak, Badnjak, gdje me ko zove. Godišnje ispečem preko 1500 pola. A šta bi trebalo? Treba biti kvalitetan šaran, a to je šaran sa ribnjaka Orivac 100%. Šaran se čisti, polovi, ja polovim da svaka pola ima, po pola je rep. Ne znam, nisam to nigdje vidio kod ovih drugih. I začin pravim sam, nije nikakva tajna, ide vegeta, paprika, sol, ljuta paprika, biber. To je marinada, bijeli luk, peršin, limun, malo kopra, malo celera, peršin. Jedno od traženijih jela već tradicionalno i slavonski čobanac. Majstori kuhači otkrili su da ukusan čobanac čini je zapravo jednostavni i svima dostupni sastojci. Recept je jednostavan, jednostavniji ne može biti. Puno luka, mrkve, sol, biber, vegeta, paprika, domaća po mogućnosti i dobro meso. I puno ljubavi treba biti za to. Ništa više i bolje. U spektakularan vatromet posjetitelje su do jutarnjih sati zabavljali glazbeni sastav Mega Band i tamburaški sastav Merak. Pokrovitelji manifestacije iz turističke zajednice općine Nova Kapela već dogodine najavili su još bolju feštu sa novim iznenađenjima za sve posjetitelje.